Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Česta je pogreška, možemo je svakodnevno čuti, nepravilna upotreba veznika pošto i veznika budući da. Naime, veznik pošto trebalo bi upotrebljavati isključivo u vremenskom značenju, a veznik budući da u uzročnom značenju. Veznik pošto, da bi nam bilo jasnije o kakvom je značenju riječ, možemo zamijeniti veznikom kada. Jasno nam je da kada kažemo kada, na primjer, on je to učinio kada je sve bilo jasno, onda na temelju toga kada možemo zaključiti da je riječ o vremenskom vezniku i tada ga je pravilno upotrijebiti. Odnosno, umjesto pošto možemo upotrijebiti kada ili umjesto kada pošto. Pošto je netko nešto rekao, tada je netko drugi mogao na temelju toga reagirati. Možemo se sjetiti iz mise, postoji jedan dio koji je vrlo važan, u kojem se kaže pošto večeraše, dakle riječ je o pretvorbi, pošto večeraše on uze kruh. To zapravo znači kada su večerali ili nakon što su večerali on je uzeo kruh, a ne jer su večerali. Dakle, nije značenje uzroka, nego je značenje vremena i to je pravilno upotrijebljeno. Međutim, veznik budući da ima drugo značenje. Njegovo značenje je značenje uzroka i možemo ga pravilno zamijeniti ili umjesto njega upotrijebiti veznik jer. Dakle, kada kažemo budući da, značenje treba biti jer. Prema tome, ne možemo reći budući da je netko nešto napravio, nakon toga je uslijedilo nešto. Ne možemo umjesto toga budući da upotrijebiti pošto ako mislimo na uzrok. Možemo ako mislimo na vrijeme upotrijebiti kada. Kada je netko nešto rekao, dogodilo se to i to. Ali ako želimo upotrijebiti značenje veznika jer je netko nešto napravio, onda pravilno možemo upotrijebiti samo budući da, nikako pošto. Dakle, pošto jest pravilno upotrebljavati, ali u značenju kada, a budući da je pravilno upotrebljavati u značenju jer. Čitao sam jedan novinski članak u kojem je pisalo: budući meteorolozi najavljuju vruće ljeto, bit će i ove godine puno dolazaka turista. Tu je nepravilno upotrebljen veznik jer on pravilno smije glasiti samo budući da. Dakle, to nisu neki budući meteorolozi koji će tek postati meteorolozi, nego je to veznik koji treba glasiti budući da. Dakle, veznik pravilno glasi samo budući da. Ako je netko zbunjen u vezi s tim, ne zna kako pravilno upotrijebiti, može uvijek umjesto budući da upotrijebiti jer i tada će značenje veznika biti isto. Dakle, ili budući da meteorolozi najavljuju vruće ljeto ili jer meteorolozi najavljuju vruće ljeto. Ali nikako budući meteorolozi najavljuju vruće ljeto. Hvala vam lijepa na praćenju. Želim svima da nam svako ljeto bude toplo, ugodno i vruće.